To što se tiče cijena, svi pišu doće pad. Ja sam isto bio napravio kad je krenuo COVID u Zagrebu par video na svoga YouTube kanalu u Zagrebu gdje sam rekao, ovo je katastrofa, cijene su visoke, došao je COVID, pašće cijene u Zagrebu 30%. A cijene su otišle možda 30-40% gore u Zagrebu. I ja sam imao jako dobre argumente, recimo na Zagrebu sam studirao kolika je prosječna plaća, kolika je prosječna nekretnina. Te omjere uzeo prema ostatak svijeta i rekao, pa ove cijene u Zagrebu prema prosječnoj plaći su katastrofa. I opet je tržište otišlo gore, tako da ne bi kocko da će tržište pasti. Ali u povijesti u zadnjih 50 godina, ne znam, smo imali koju godinu gdje su cijele pale manje od 5%. Jednostavno se smanji se promet i ljudi zadrže dok se tržište ne proda. Ali znam ljude koji čekaju već 20 godina da cijene padnu, a u to vrijeme su se više nego poduplale. Tako.